Ukrali su mi naočare na Monster eventu, tako da imam ove nove, ali mi se ne sviđaju jer su stakla crvena i ja vidim sve crveno. Ali sam naručio još jedne pa... Opa! Kaj idemo snimat malo? Ma idem na faks. Da, a ti će s mačkom. Uvijek s mačka sa mnom. 77. je baka došla iz Amerike i donijela 2 skejta meni i Burazu. I kaj onda ste se vozili? I onda smo se vozili. Ja ne znam da u Zagrebu bilo, nije bilo uopće skejta. Želim ti dobru zabavu i puno skejtanja i snimanja. Hvala puno i ja. Imaš sve? Faks danas završen, bilo je lagano, bilo je zanimljivo, idem do teretane. Tu je, wow, hrpa djece. Danas u teretani po rasporedu prsa i tricepse, mislim, za ponedjeljak. Vidjet ćemo uglavnom koliko će mi se dati, poslije Vitrovića. Teretana obavljena, moram paziti sada gdje vozim da me ne bi opet pokupio auto. No za danas smo riješili sve, na faksu smo predali scenarij i mislim da je sve ok. Dobar dan. Ali baš mi se sviđa automatik. Pa je, da. Sve je super stvar. Pa da je punio na 8 sati. Da. Nije to. To su ove gradske punionice, su oni brzi punjači, pa to onda ide brzo. Vozio sam se sada sa Uberom koji je imao električni auto, znači prvi električni auto kojem sam se ikad vozio, Nissan Leaf se zove i prefora električni auto, zbilja ništa ne čuje i jako glatko ide. I također on kaže da ne plaća ništa struju koju troši gradske kao punionice gdje se puni auto, da država to plaća do kraja godine, znači ne plaća nikakvo gorivo, ni struju i da se vozi ono 130 km s njim u jednom punjenju i kaže da je baš zadovoljan s autom i mislim da se isplati kupiti ako ne morate plaćati gorivo, to jest ni struju, stvarno se onda isplati kupiti električni auto. Ok ljudi, predstavit ću vam jednu ideju, jedan video koji sam vidio nedavno na YouTube-u. Znači nekoliko ljudi u mojim komentarima piše kako je moj kanal propao, kako moj sadržaj uopće nije kvalitetan, kako misle da trebam se vratiti snimanju Minecrafta. Eto, jednostavno ne vole gledati vlogove. E sad, zašto je to tako? Naime, za početak, da ignoriramo ovo. Ti ljudi su krenuli na YouTube gledati ove videe sa krivom namjerom. Možda čak i snimaju na YouTube-u, ali vjerojatno sa krivom namjerom jer onda ne bi komentirali ovo što su sada komentirali. Radi se naime o ovome. Treba mi drugi papir. Znači, postoje 3 stvari na YouTube-u. Imamo sreću i zadovoljstvo, to jest mogli bismo nazvati ljubav prema svemu ovome. Imamo znači novac koji dolazi u igru u jednom dijelu vaše karijere, recimo YouTube-a. Imamo naravno trud i rad jer bez njega nema karijere, nema ničega od ovoga. Zapravo ima sreće i zadovoljstvo, ali uz trud i rad ono je veće. No uglavnom, ljudi koji kreću na YouTube, kreću raditi, znači kreću sa trudom i radom i ostvaruju svoju sreću. Znači kreće u ovome smjeru ovako. Trud i rad daju im sreću, zadovoljstvo i time razvijaju svoju ljubav prema, ajmo tu napisati isto, prema ovome što rade, prema čemu se trude i rade. Sada, kada uz taj trud i rad
oni dobiju novac. No ovo nije loša stvar, ali kada se uvede ovaj dio ovdje, može se dogoditi da ovaj dio nestane. Jednostavno da ova sreća, zadovoljstvo i ljubav nestanu, te da sav fokus, znači ne vidimo ovu strelicu gore, sav fokus ide ovdje dolje. Isto se događa u mojim komentarima. Ljudi komentiraju da ja gubim preglede, znači da sam u minusu sa pregleda, da jednostavno moj kanal propada. Što oni ne znaju jest da sam ja sretan, da sam ja zadovoljan i da ja ovo što radim sa ljubavlju. S ljubavlju. To je najbitnije. Meni nije bitno da ja imam po vlogu 10.000, da imam 1000, da imam 10.000, da imam 100.000, milijun, milijardu pregleda. To ništa nije bitno ako nema ljubavi. Zato svima onima koji pišu da moj kanal propada zato što ja imam mali broj pregleda, zato što moji pretplatnici ne rastu ili zato što me više nitko ne gleda. Ljudi moji, da mene gleda jedna jedina osoba, znate, meni je to dovoljno jer ja imam prema ovome što radim, ja sam kao prvo sretan, ja sam kao drugo zadovoljan i ja prema svemu ovome imam veliku ljubav. I meni brojevi uopće ne trebaju. Ok, znači imamo ovaj tu dio trokuta, znači fali nam još treći dio koji ide ovako. Nije neki krug, ali sve ide prema ovom glavnom dijelu, jer ovo je ono čemu želite težiti. Ne novcu, jer novac i onako je prolazan. Trud i rad mora, od njega sve kreće. Ali ovo je ono čemu trebate težiti. Ovo je kralj. Na kraju dana, na kraju života morate biti sretni. E sad vratimo se na ovaj tajman koji sam napravio. Znači ovo sam vidio jedan video na YouTubeu, to jest na Facebooku, ne znam točno gdje. I znači imamo letu vremena. Ovdje ste se znači rodili, tu je na kraju smrt. Ja sam stavio 80 godina jer je to kao prosječno, no moj dedo je doživio 91. Tako da ono, neki će vjerojatno doživjeti i više, neki će možda doživjeti manje. To je sada manje bitno. Bitno je ovaj glavni dio života koji se nalazi ovdje u sredinu. Znači kao djeca, recimo da se smatrate djecom do 18. godine, službeno ste djeca do 18. godine, makar ono vašim roditeljima ćete uvijek biti djeca. No uzmimo tu 18 godina, tada postajete punoljetni, tada imate pravo odlučivati u svojem životu i možete raditi što god želite. Recimo da idete u penziju sa 65 godina, znači to je ovdje odavdje do ovdje ima jako puno vremena, točno 47 godina. 47 godina vašeg života. Kao što vidite, ako ovo mi sad spojimo, ovaj dio ovdje zauzima jako velik dio vašeg života. I tu je gdje ćete vi raditi, biti, nadam se, sretni, te naći ljubav. Ovaj dio ovdje gdje ste djeca, to je sve u redu, svi znamo kako je biti djeca, neki od nas su sada već možda još i prije, znači negdje ovdje. Od između 10 i 20 godina. To je sasvim u redu. I ovdje na kraju isto znamo gdje smo tu smo u penziji, tu smo također u drugom stanju i tu ne radimo. Ali ovaj dio ovdje je vrlo bitan jer ovdje morate raditi ono što vas čini sretnim. A to što vas čini sretnim, u njemu ćete pronaći ljubav. Zato je ovaj dio života najveći dio vašeg života koji ćete provesti radeći. Vrlo je bitno da radite ono što volite, jer jedino tako ćete pamtiti taj dio života kao vaš najbolji dio života. Jedino ovdje ćete imati priliku uživati, jer ako ovdje uživate, onda ćete uživati i do kraja vašeg života. Nebitno koliko dugo ste radili, ako ste radili ono što ste voljeli, jednostavno proživjeli ste život onako kako treba. I vrlo često se spominje tema novca u svemu ovome i o tome koliko ja zarađujem na YouTubeu, koliko meni to sve potrebno ili nije. Meni je YouTube kao prva stvar hobi. Meni je YouTube hobi, ja sam s tim krenuo iz zabave, iz razbi brige, jednostavno sam krenuo s tim jer me zanimalo i nisam imao namjeru od toga zarađivati. Sad od hobija, hobi može ostati hobi ili se može pretvoriti u posao. Veliki youtuberi smatraju YouTube poslom i od njega zarađuju, što je sasvim u redu i to je odlična stvar. Ako uspijete iz vašeg hobija, nečega što volite, pretvoriti to u posao,
super, uspjeli ste, radite ono što vas zanima, radite ono što volite, nadam se, i zarađujete toga. Super, veliki youtuberi su napravili to, uspjeli su, bravo, thumbs up. Ja s druge strane nisam pretvorio YouTube u posao, nego je meni dalje on ostao samo hobi. Zašto? Zato što se ja ne bavim YouTubeom da bih zarađivao od toga, nego se bavim jer me zanima, jer to volim, jer jednostavno me to vuče da to želim raditi. Ja s druge strane imam ostale poslove, kao na primjer Monster Energy, promotivni videi, to jest reklame, i na kraju naručeni videi, što bih moglo smatrati se pod ovime, ali također oni su dio toga od čime se ja bavim. I na kraju ovdje imamo taj YouTube. YouTube, kao što vidite ovdje, moj kanal Luka5253 je povezan sa, moj kanal YouTube jest povezan sa partnerima i ja dobivam mali dio zarade, zato što jesam s partnerima, nisam sa AdSense-om, nego sam sa partnerima i to je šteta, no povezan sam i dobivam mali dio zarade. Sad kad kažem mali, onda zbilja kažem mali. Toliko mali da sam u drugom mjesecu zaradio punih $6 od YouTube-a. Znači YouTube mi je donio 6, a ovi ostali poslovi u kombinaciji kada bih zbrojili sve u jedno, dobili bismo broj koji nam govori da od ove 3 stvari meni YouTube ne znači ništa, jer ja od YouTube-a ne zarađujem, ja ne smatram ovo zaradom, to je zarada, ali nije zarada od koje ja mogu nešto kupiti, nadograditi svoju opremu ili tako nešto, nego ove 3 stvari čime se ja bavim donose zaradu. Zato YouTube meni nije posao. I vratimo se znači na našu lentu vremena. Bitno je u ovom periodu ovdje raditi ono što vi volite. Negdje u međuvremenu ćete za svoj rad dobiti plaću, bit ćete plaćeni. Negdje u međuvremenu, to jest već kada ste krenuli s radom, ste bili, nadam se, sretni. Pronaći ćete u tom radu još veću sreću, razviti ljubav, pronaći ljubav u svemu tome i to je cilj svega ovoga. Cilj svega ovoga jest raditi ono što vas zanima, što volite, a ne snimati Minecraft jer ljudi to traže od vas, jer to vam donosi veću zaradu. Ja bih mogao snimati sada Minecraft Krok-Rek, imati po epizodi 30.000 pregleda, na mjesečnoj bazi imati ne znam koliko tisuća, milijun pregleda i to bi mi donijelo veću zaradu, ali ja to ne želim jer mene to sad trenutno ne zanima, ne želim s time. Hoću vam objasniti da teoretski ja bih mogao živjeti od YouTube-a, ljudi žive od YouTube-a, to nije ništa loše, to nije ništa krivo, ali ja ne snimam to na YouTube-u jer me to drugi traže. Mene puno ljudi traži da ja snimam Minecraft, ali ja ga ne snimam jer snimam ovo što mene zanima, što ja volim. A ne snimam ono što drugi žele i ne snimam ono što bi mi u teoriji donijelo veću zaradu i sve to, jer ne želim se na to fokusirati više. Zato želim poručiti svima onima koji žele uspjeti, koji žele krenuti sa svime time, radite ono što volite. Ja radim trenutno vlogove, ne gleda me puno ljudi, ali za kojih par mjeseci, godinu dana kada dođu ljudi na moj kanal koje zanimaju vlogovi, moj kanal će rasti i dobit ću publiku koja voli gledati vlogove. Sada je ta publika koja gleda Minecraft otišla i zato puno ljudi ne gleda vlogove. To nema nikakvog problema, ja sam rekao puno puta da pregledi nisu bitni, nego je bitno da vi radite, da se vi osjećate dok ovo radite sretno, zadovoljno i jednostavno da imate ljubav prema svemu što radite. Tako da svi oni ljudi koji gledaju ove vlogove, a komentiraju da kanal propada, komentiraju da se trebam vratiti Krok-Rek u Minecraftu, da ih ne zanimaju vlogovi. Jednostavno odite, ne morate gledati vlogove, ne morate me subati, ne morate ni kliknuti na video, ni lajkat, možete čak i dislajkat, možete reći što god želite, ali ako vas to zanima, odite, gledajte nešto drugo, gledajte nekog ko snima Minecraft, ne morate gledati mene jer ja više to ne radim. Ja radim trenutno ono što mene zanima, što ja želim. I radim to zbog sebe, a na kraju dana zbog vas, to jest ostalih koji ovo gledaju. Tako da nemojte biti tako bezobrazni prema ljudima, pogotovo onima koji se trude raditi nešto drugačije i novo. Imate ono nekog poštovanja i zapitajte se što je njemu trebalo, kako je on uspio i došao na ideju da krene s tim nečim novim i kako mu mogu ja pomoći u tome.
jer većina ljudi ovdje na YouTubeu kreće da pronađe sebe, da pronađe, ne znam, neku zabavu u tome, novac ili tako nešto, pa zašto onda ne bi pomogli jedni drugima i zašto ne bi svi bili zajedno sretni i uspješni, a ne uzdizali nekoga i spuštali nekoga kad smo svi i onako isti. Ovom izjavom završit ćemo današnji dnevni vlog. Hvala svima koji ste ga gledali. Bilo je zabavno ovaj vikend s Monsterom, nadam se da je bilo vama zabavno u vlogu. Sljedeći vikend 80% siguran sam, kako mi je rekao Kiki, da idemo u Sloveniju, pa onda možda smo sljedeći vikend opet u Sloveniji, ko zna. Uglavnom, vidimo se ljudi u sljedećem vlogu, zapamtite, budite sretni, radite ono što volite. To je to. Uživajte, volim vas, pos.